Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu emisiju Dobar, loš, zao. Sasvim sam siguran da će i moj večerašnji gost privući vašu pozornost, jer radi se o nadasve intrigantnoj osobi uz koju se može kazati puno stvari. Bio je i vojnik i obavještajac, trenutno publicist, geostrateg, geopolitičar, autor više knjiga i čovjek koji svakim svojim medijskim javnim istupom diže puno prašine uz kvalitetne ili malo manje kvalitetne interpretacije onoga što piše ili govori. Dakle, bio je i recimo načelnik obavještajne službe u Hrvatskoj vojsci, bio je načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Večeras u našem studiju Davor Domazet Lošo, admiral, neki bi kazali u mirovini, ali admirali baš kao i generali nikad ne idu u mirovini. Gospodine admirale, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i drago mi je da sam večeras ovdje u ovom studiju. Evo, ja rekoh, admirali ne idu u mirovinu, zapravo idu u mirovinu, ali ne prestaju biti admirali baš kao i generali. Pa da, i poslije smrti se ostaje uvijek admiral, pa kao admiral, general, kardinal, biskup i tako dalje. To se ne mijenja, uvijek ostaje isto. Evo, ja sam kazao nekoliko riječi iz vašeg prebogatog CV-a. Pa, koji bi bio red veličina danas kad govorite o sebi? Pa, recimo, možda bi najbolje bilo geostrateg. Budući, i uopće strategija općenito, budući da je tih ljudi koji se bave tom profesijom vrlo malo, uopće, a u Hrvatskoj, recimo danas, sve možete činiti, povjerojatno ovdje i u Bosni i Hercegovini, sve možete raditi, možete lagati, krasti, činiti gluposti, pričati gluposti, ali jedno ne smijete strateški misliti. To je zabranjeno, jer kad strateški mislite, onda znate igre velikih i moćnih, pa možete naći protiv igru, je zato sve opasno. Onda, a nije opasno radi lokalnih ljudi, nego radi velike svjetske igre? Da, da, za velike svjetske igrače, jer geostrategija, geopolitika je velika igra. Ili što bi rekao Zbignjev Bžežinski, na veliko šahovsko ploče. Ima puno zanimljivih teza koji ste posljednjih godina pišući izbacili u javnost. Jedna od njih je i po vašem uvjerenju, mogućnost reinkarniranja neke nove četvrte Jugoslavije koja bi se zvala Jugosfera. Pa evo, vrijeme je da krenemo i s rubrikom za istraživanje javnog mišljenja, cijenjeni gledatelji. Ona rubrika hipotetično gledano, čiji je pokrovitelj Hipobanka. Pitanje je jednostavno, vjerujete li mogućnost stvaranja neke nove Jugoslavije? SMS poruke roc da ili roc ne šaljite na broj 091-410-701. Na koncu emisije netko od vas će dobiti dar Hipobanke. To je potrošačka kartica s 50 konvertibilnih maraka. Da se mi malo vratimo na ono ranije vrijeme dok ste bili još vojnik. Evo, za gledatelje koji možda i ne znaju, makar vjerujem u Bosni i Hercegovini malo je takvih, bili ste sudionikom, planerom svih vojnih operacija u Republici Hrvatskoj, od Bljeska, Oluje, Južnog poteza, to su one najzvučnije, pa da. Da, jer ja sam od samog početka u Hrvatskim oružanim snagama, za vrijeme takozvanog Slovenskog rata ili operativnog rata ili simuliranog rata, dakle to nije rat bio nikakav po svim elementima strategije, je namješta da se Hrvatska uvuče u zamku, da bi jedna mogla napasti, dobila legitimitet. Došao sam, dakle, za vrijeme tog rata pobjegao u Zbor narodne garde, kada nas je tada početkom 7. mjeseca u zapovjedništvu bilo gotovo na prste jedne ruke i do kraja rata sam... Vi ste inače bili školovani časnik, je li tako? Da, ja sam sve škole vojne završio, škole strategije, bavio sam se 5 godina doktrinom NATO-a. Punih 5 godina samo sam učio doktrinu NATO-a, tako da sam mogao dobro znati novi način, jer doktrina je način kako se boriti na bojištu. Tako, usvojivši tu novu doktrinu, naravno da doktrinu INA i s tim i Crvene armije Varšavskog ugovora sam znao, završio sam operacijsko umijeće. Dakle, bio sam u mogućnosti da razlikujem i dobre i loše strane jedne i druge doktrina, pa naravno ta sama spoznaja, budući da se radilo o ovoj doktrini koja još do tada nije bila primijenjena ili vrlo malo primijenjena, se samo Izraelci u operaciji Mir za Galileju
i druge godine i Amerikanci poslije će primijeniti u Pustinskoj luji, a onda ćemo mi to sve skupa na svoj hrvatski način primijeniti u hrvatskim operacijama, poglavito operacijama Bljesak i Oluja. I prešli ste put od kapetana vojnog broda do admirala, evo i načelnika glavnog stožera oružanih snaga. Međutim, za naše gledatelje uvijek je zanimljivije ono nešto što djeluje ili zvuči kao neka zavjera, špijunaža, kontrašpijunaža. Vi ste bili načelnik obavještajne službe i vjerujem da ste svojim znanjem i iskustvom puno toga napravili. Ostalo je zabilježeno u povijesti, kako ste, čini mi se, tamo negdje 92. iz Zagreba uspjeli prisluškivati Miloševića u Beogradu. Da, to nije trajalo samo 92. To je trajalo... Dok tad se počelo. Da, tada je počelo. To je trajalo gotovo 8 godina. I mnogi su mislili da ste, recimo, od Amerikanaca sa kojima je Hrvatska vojska tad imala dobre odnose, dobili i opremu i sofisticirane uređaje u kojima su to mogli raditi. To su ovako malo pogrešne stvari, jer naravno ako neko napravi kao što to naprave Hrvata, onda je to najlakše opravdati i omalovažiti da se to prepiše nekome velikom. Dakle, u ovome slučaju i besplatne letilice proizvod isključivo hrvatski i u ovome slučaju slušanje Slobodana Miloševića je također proizvod hrvatski, odnosno mi budući da smo surađivali s američkom obavještajnom službom, izmjenjivali smo te informacije, ali nas nikad nisu pitali kako to čini. Bilo je dakle puno zanimljivih događaja. Mnogi vaši protivnici na ratištu i oni koji su i strateški drugačije promišljali upravo radi evo Bljeska, Oluje i svih drugih akcija su vas nekako vidjeli u Hagu. Dijelili biste na taj način sudbinu velikog broja drugih hrvatskih visoko pozicioniranih časnika? Pa mnogi su možda to priželjkivali, ali oni znaju što je admiral Domazet učinio u Domovinskom ratu od početka do kraja. Međutim, ne ide to baš tako lako, jer ne mogu oni koliko god nastojali proglasiti hrvatsku pobjedu u Domovinskom ratu, a poglavito na operaciji Oluja koja je izvedena, kao što sam rekao, po najsuvremenijim doktrinama. Samo tri države su izvele, a to je Izrael, Sjedinjene Američke Države i Hrvatska vojska. Možda neke drugi, ali admirala Domazeta teško. Ali da se na neki način kosti grlu, to nedvojbeno jeste. Je li se moglo predvidjeti tamo negdje 90. ili 91. godine da će rat u Hrvatskoj, a posebice u Bosni i Hercegovini, biti tako surov, brutalan i na koncu i dugačak? Prvo ovako da odmah raščistimo, ne postoje dva rata. Rat je najviša strateška kategorija, jedan u Hrvatskoj, jedan u Bosni i Hercegovini. Nego je to jedan jedinstveni rat. Sa stvarišta strategija, strategija kao najveći doseg vojnog umijeća neumoljiva u svojim postavkama. Ako je sve istočno crte, Virovitica, Karlovac, Karlobag, treba biti Velika Srbija, a to znači 2/3 Hrvatske i cijela Bosna i Hercegovina, onda ne mogu biti dva rata. Jedan rat u Hrvatskoj, jedan rat u Bosni i Hercegovini. Mogu se pojedine borbena djelovanja odvijati ponekad na jednom, ponekad na drugom području, ali vrlo često i na jednom i na drugome. Jer je glavni srpski napad, su trebali ići sve područja, i išli su 1991. godine područja Bosne i Hercegovine na Hrvatsku, 2/3 snaga, a 1/3 iz Vojvodine. Pa kako onda mogu biti dva rata? Dakle, dva rata sa stališta strategije ne postoje. To je velika obmana koja se sustavno upucava u medijski prostor već punih 10, da ne kažem više godina. Je li taj rat na koncu završen? Mnogi tvrde da nije i da se nastavlja drugim sredstvima. Ovisi kako ga gledamo. Dakle, može kako vi gledate to? Da, kažem, ovisi kako se gledamo. Reći ja kako ja na to gledam. Dakle, prostor ex-Jugoslavije, ili kako oni vole reći ti veliki moćnici koji su upravljali, južno od Alpa, sjeverno od Grčke. Dakle, to je jedna nova doktrina, doktrina upravljanja krizama. U krizama nema čistog rješenja. Bosna i Hercegovina i Hrvatska, odnosno ono što se događa u 90. godina, bio eksperiment nakon pada bipolarne podjele svijeta. Postojale su dvije doktrine. Jedna je munjevitog, brzoga rata, to je pustinska oluja, a druga je upravljanje krizama koja je testirana na jugoistok Europe pobliže prostoru bivše Jugoslavije, u kojem ne smije biti ni pobjeđenih ni poraženih. A kriza po tom doktrini mora neprekidno trajati, da bi oni koji upravljaju s njom ostali na tom prostoru. Kasnije će se ona primijeniti i u Iraku, odnosno Afganistanu prije toga, evo sad ću u Libiji. Dakle, kod takvih doktrina ne smije biti čistoga rješenja, jer da je čisto rješenje, onda veliki moćni ne bi imali što tu tražiti.
a u ovome slučaju Bosna i Hercegovina ključni element u te strategiji da bi se moglo neprekidno tu ostati i kontrolirati taj prostor. Znači, u situaciji kad postoje pobjeđeni ili poraženi, stvari su čiste. Da, tako je, to je čisto rješenje u ratu. Zato ne smije biti rat čist, ne smije biti pobjede. Zato se na Hrvatskom ne želi priznati čista pobjeda u ratu. Zato se i Haški sud osnovan. Haški sud osnovan je 25. svibnja 1993. godine. Dakle, kada je rat na prostorima velikog ratišta, kako ja zovem prostor Hrvatske, Bosne i Hercegovine, bio na svom vrhuncu, osnovan je dakle na 101. obljetnicu rođenja Tita. Evo, recimo kako to se radi i čine veliki moćni. I onda zato Hag osnovan, nije to sud koji će donijeti pravdu i kazniti krivce, agresora prije svega, a osim toga, jer i njega jedino treba kazniti, a ne onaj koji se branio, nego oni je služi za izjednačavanje krivnje, odnosno to je dio ove krize o kojima sam govorio, na kojem se pomoću drugim sredstvima hoće izjednačiti, odnosno agresora amnestirati, a žrtvu kazniti. Tko stoji i za takvi planovi takvog načina upravljanja u cijelim dijelovima, velikim prostorima planete? Jesu li to nekakve države, nacije, ili to već i nadnacionalne vlade? Pa ima jednog i drugoga. Recimo u jednim elementima, mnogim u ovome stoji politika Velike Britanije. Već kad ste spomenuli Jugoslaviju, nisam ja govorio, i ti ja govorim ni o Zapadnim Balkanu, ni o Jugosferu. Ali ćete to pročitati i vrlo jasno glasno se i u Die Economist ili The Guardian, sve jedno vam, gdje god hoćete. Dakle, iz britanskih izvora on to govori i zastupaju, nisam ja to govorio. Osim toga, naravno da imaju interese na ovim prostorima, jer je to prostor jugoistok Europe, što je on u geostrateškom smislu posebno važan za 21. stoljeće. Dakle, od nas, od Hrvatske, Bosne i Hercegovine, cijeli jugoistok Europe, pa onda Crno more, Kavkaz, Kaspijsko jezero, sve tamo do Filipina. Tu se nalazi, to je takozvani put svile, gdje svjetska moć velikih sila, možemo ih odmah i nabrojiti, da ne bilo nikakve dvojbe, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, s jedne strane, s druge strane, tu je Kina rastuća, kao druga velesila svijeta, po mnogo čemu, koja će vrlo brzo i preteći. Tu je Indija, koja ima preko